Svi ljubitelji smokve protekle su subote bili u Barbanu. Ondje se po 15. put održala fešta smokve i smokvenjaka. Vrhunac događanja bio je odabir najsmokvenjaka, o kojem je odlučivao tročlani žiri na čelu s višestrukom osvajačicom ove nagrade. Evo ovako, mi smo donesli jedan smokvenjak koji je svake godine bio pobjednički smokvenjak i po njemu se nekako ravnamo. Odudara od drugih smokvenjaka. Dosta su mekani smokvenjačići, nisu trebali biti mekani, jer stalno govorimo, on treba biti kompaktan, čvrst, evo, moraš se glavuši, kako glota, mora se rezati na mašinu za meso, mora biti kompaktan, evo kako će se vidi, nema nankine rupice, nema niš. Ovi drugi, gledajte, vidite, dosta su mekani, novi su izlagači, vjerovatno nisu baš ni upoznati s pravilima smokvenjaka, kakav smokvenjak treba biti, ali vidim da se trude ljudi. A najviše se ove godine potrudio pobjednik Gino Dobrić. Svoj recept za smokvenjak s nama je podijelila i drugoplasirana Milena Predan. Alora, ja sam sušila smokve, kad su se osušile, kad sam ja pensala da su dosta suhe, onda sam stavila lišnjak, mendulu, rakiju, sve sam to lipo zmišala i došlo je to što je došlo. A mogli su se u Barbanu pronaći i brojni prerađeni proizvodi od smokve. Imam 400 smokva ja. Ove godine je bilo oko tonu i po smokva. I sad nismo uspjeli ni povrat, sve padaju, šteta. Nema tržišta i tako. Prerađujemo dosta u džemove, jednu tonu džemove prerađujemo. I drugo miješamo, naranču, smokvu, naranču, orah, naranču kupinu, smoku senf radimo. U sklopu fešte za najmlađe održana je i mala škola čokolade. Pa ovdje ću pokazati djeci, pretpostavljam da će biti djeca, uglavnom su polaznici djeca, iako ponekad budu i odrasli, na koji način mogu doma napraviti od svega nekoliko sastojaka, od toga rogača i maslinovog ulja i naravno kakao kao neizostavnog sastojka čokolade, kako mogu napraviti svoju zdravu čokoladu, bez šećera, bez ikakvih zapravo štetnih sastojaka. Veselo druženje u Barbanu na kraju je zaključeno hit predstavom Moje istrijansko korona vjenčanje Teatra Naranča, u kojoj su uživali brojni posjetitelji ove tradicionalne manifestacije u čijem je fokusu rajsko voće Mediterana, smokva.